Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Hrvatska, ali i susjedne zemlje suočene su s povećanjem broja stanovništva starije životne dobi. Stoga su Hrvatska i Slovenija odružile snage te krenule u zajednički projekt koji će pružiti zdravstvenu i socijalnu zaštitu za bolju skrb starijih sugrađana. Riječ je o integriranom pristupu skrbi za starije osobe u kući. Integrirani pristup skrbi za starije osobe u kući CrossCare Home Care projekt je financiran sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj u okviru Europske teritorijalne suradnje. Vrijednost projekta je preko 1 milijun eura, a suradnja između Slovenije i Hrvatske bit će na području Zagreba i Međimurske županije te središnje Podravske regije u Sloveniji. Cjelokupna vrijednost projekta je 1.052.257,68 eura, a postotak nepovratnih sredstva sufinansiranje 85%. Trajanje projekta od 1.9.2018. do 30.8.2020. godine, znači 24 mjeseca. Svrha programa je uspostaviti suradnju između partnerskih institucija na području zdravstva i socijalne zaštite u Hrvatskoj i Sloveniji. Namjera je pomoći starim osobama u njihovim kućanstvima, te im omogućiti ostanak u vlastitim domovima, ali i postići viši stupanj njege. Zajedničkih izazova je mnogo. Staranje stanovništva, osiguravanje jednakog pristupa do zdravstvene skrbi i usluga socijalne zaštite, isključenost određenih društvenih skupina, pomankanje normativne i sistemske regulative na tom području, nepostojanje jedinstvenog programa na temelju kojeg se provodi integriran pristup skrbi u kući za starije, za invalide i kronično bolesne. Ono što ovaj projekt osigurava nije samo kvaliteta za naše bolesnike, za naše stare iznemogle građane, već je to i zapošljavanje 6, dakle, radnih terapeuta, ali i nabavka 2 automobila, 2 skutera, 2 električna bicikla, 6 mobitela, 6 laptopa, 12 elektrostimulatora, dakle, čitav niz tehničke opreme koja će omogućavati da ovaj program ide dalje i da bude kvalitetan. Suradnja obiju zemalja rezultirat će izradom sveobuhvatnog programa socijalne i zdravstvene zaštite, koji bi trebao biti dio nacionalnog sustava skrbi. Zajednički projekt Hrvatske i Slovenije inspirirao je i prvog čovjeka grada. Hvala Bogu da smo se prepoznali, hvala Bogu da surađujemo. Vidite da između Slovenije i Hrvatske ima i dobre suradnje, nema samo sporova i prijepora, nego možemo i dobro surađivati. Hvala Bogu da surađujemo još više tamo gdje se sretnemo. Usluga u sklopu projekta bit će pružena korisnicima u okviru aktivnosti zdravstvene ustanove za pružanje njege u kući, koji će zasigurno unaprijediti kvalitetu života korisnika te umanjiti potrebu za hospitalizacijom. Je li Zagreb siguran grad? Pitanje je to koje se proteklih dana provlači nakon što je u 10 dana 2 puta došlo do obračuna vatrenim oružjem. Nakon sukoba 2 romske obitelji u Vukomercu ispaljeni su meci i u samom centru grada, na križanju Vukovarske i Držićeve ulice. U razmaku od samo 10 dana 2 oružana sukoba u Zagrebu. Nakon pucnjave u Vukomercu, gdje su se sukobile 2 romske obitelji, kod križanja Vukovarske i Držićeve ulice u petak navečer došlo je do nove pucnjave. Kako navode iz policije, 2 slučaja nisu povezana. Građani su zabrinuti za sigurnost u gradu, dok gradonačelnik i policija umiruju javnost. Pa ova 2 incidenta su bacila mrlju na sigurnost i otvorenost grada, ali apsolutno je grad Zagreb siguran grad i ništa neće, pa ni pojedinačni incidenti poput ova 2 izbijediti tu sigurnost, otvorenost. Policija neka odradi svoj dio posla. Moje je samo da kažem građanima grada Zagreba da će oni koji su to napravili odgovarati. No građani su ipak zabrinuti. Moj sin živi ovdje 50 metara, njegov je unuk prošao kraj te pucnjave 15 minuta kasnije. Išao je sa plivanja. Šta sad trebalo dijete doći među njih da ga potuku? Je li to štićenje nekoga ili nije? Svi su revoltirani i sad više možemo razumjeti ljude iz Vukomerca nego prije. Sad se desilo u našoj sredini. Da li je to trebalo? Nije trebalo. Da li se može spriječiti? Evidentirajte te fakine iz bilo koje zajednice. U incidentu koji se dogodio u samom centru Zagreba bile su uključene 3 osobe. Kako navode iz Policijske uprave Zagrebačke, 2 osobe sukobile su se zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Jedna osoba je hospitalizirana, u revolveraškom obračunu zadobila je prosjernu ranu noge, a druga je uhićena. Na upit novinara je li i 3. osoba privedena, načelnik Policijske uprave Zagrebačke kratko je odgovorio. Nije još, ja se nadam da će biti vrlo brzo.
Iako je navedeno kako sukob na Vukomercu i incident u Vukovarskoj nisu povezani, gradonačelnik Bandić kazao je kako se i drugi sukob vatrenim oružjem ipak povezuje s pripadnicima romske nacionalnosti. Radi se o tri pripadnika romske nacionalnosti. Jedan nije učestvovao u pucnjavi, nego je bio suvozač. I on je nažalost proslijeđen. Mi kad dajemo naša službena priopćenja, mi ne vodimo evidencije i statistike o tome da li je neko pripadnik Roma, Hrvata, Srba i tako dalje. Ja mogu reći da je bio sukob dvije osoba gdje je došlo do uprave vatrenog oružja i gradonačelnik je također rekao ono što je rekao i u pravu je. U svjetlu nemilih događanja koja su poljuljala osjećaj sigurnosti stanovnika Zagreba, prvi čovjek grada poručio je svojim sugrađanima. Ni na jedan način nemojmo stigmatizirati Rome u gradu Zagrebu, jer oni su građani ovoga grada kao i većinski hrvatski narod, kao pripadnici nacionalnih manjina i drugih narodnosti. I ti koji su to učinili moraju odgovarati za svoja djela, a građani romske nacionalnosti u gradu Zagrebu ne smiju trpiti zbog toga posljedicu. Sigurnosnu situaciju u Zagrebu komentirao je i ministar Božinović u Zadru, gdje je govorio o mjerama sigurnosti koja je policija poduzela tijekom ovogodišnje turističke sezone. Poručio je kako je sigurnosna situacija u Zagrebu i Hrvatskoj na visokoj razini. Policija će poduzeti dodatne mjere kako bi se povećala percepcija sigurnosti, dodao je Božinović. Iako je sigurnost u Zagrebu ovih dana poljuljana, hrvatska metropola i dalje slovi kao siguran grad. Sigurnost djece posljednjih dana pod povećalom u osnovnoj školi Vukomerec. U dogovoru s ravnateljem iz grada su odlučili postaviti video nadzor te obnoviti rasvjetu i ogradu, no roditelji su očekivano i dalje zabrinuti. Zbog nedavne pucnjave u zagrebačkom kvartu Vukomerec zavladao je strah. Roditelji svoju djecu nisu puštali u školu. Stoga je gradonačelnik Zagreba u dogovoru sa školom odlučio obnoviti ogradu, rasvjetu i postaviti video nadzor, kako bi učenici koji pohađaju osnovnu školu Vukomerec bili donekle sigurni. Hvala Bogu da se smirila situacija, da djeca su krenula u školu. To je najvažnije. Ovo sve što oko škole smo obećali napraviti ljudima, to se radi do srijede četvrtka, ako ne bude kiša padala će biti gotovo. Ostale stvari koje ćemo sanirati trebaju vrijeme. Policija radi svoj posao. Iz policije su napomenuli kako se stanovnici Vukomerca ne trebaju brinuti, jer nadziru cijeli kvart i školu kako ne bi došlo do novog incidenta. Mogu reći da je stanje sigurnosti na području Vukomerca i u zoni osnovne škole dobro i povoljno. Policija pojačano radi svoje aktivnosti, pojačana je nazočnost policije i sve u najboljem redu. Ostaćemo do daljnjeg ovdje, bit ćemo pojačani u zoni škole i inače smo pojačali svoje aktivnosti. Predstavnik roditelja istaknuo kako i dalje ima zabrinutih roditelja koji svoju djecu ne puštaju u školu. Situacija je donekle normalna, djeca idu u školu. Onaj problem koji smo mi zahtjeli kao roditelji se rješava što se tiče tih problematičnih ljudi o čemu se radi. Gospodin Bandić je rekao da se oko škole radi. Žalosno što je moralo doći do te situacije da se radi, ali stvarno se radi jako velikom parom, to je to što mogu reći. Ima roditelja koji još uvijek ne puštaju svoju djecu, koji drugačije razmišljaju, ali najbolje djeci da budu u školi. Tamo im je mjesto, a mi odrasli ćemo rješavati onako kako bi to trebalo riješiti. Video nadzor nije od velikog značaja, jer ne može zaštititi učenike, a ni djelatnike škole, kazao je predstavnik roditelja. Kamera ko kamera ne znači ništa, to je prva i osnovna stvar, ali znači vandalizam, znači ono što se do sada događalo oko te škole, nekakva sigurnost škole, same škole. Kamere ne štite ljude, ne štite osobe. Nedugo nakon incidenta u Vukomercu zabilježena je i nova pucnjava na križanju Vukovarske ulice s avenijom Marina Držića. Ostaje nam samo na razmišljanje koliko je Zagreb siguran grad kada se u takom kratkom periodu događaju ovakve pucnjave. Slijedi pregled kratkih vijesti. Povećanje toplinske zaštite kompletne ovojnice, ugradnja novog visokoučinkovitog sustava grijanja te zamjena unutarnje rasvjete samo su dio planiranih radova na područnoj školi Grabovnica. Za taj projekt vrijedan nešto više od 1 000 000 kuna, više od 630 tisuća pristići će iz Europskog fonda za regionalni razvoj, a preostali iznos isplatit će se iz proračuna grada Čazme. Provedba projekta traje 24 mjeseca. A nakon obnove zgrade područne škole Grabovnica, predviđena je ušteda toplinske energije za grijanje od 76%.
U organizaciji Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom te Doma za djecu i odrasle žrtve nasilja u obitelji i Duga u Zagrebu je obilježen Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Dijeljenjem letaka i razgovorom s građanima, djelatnici grada i doma nastojali su upozoriti javnost na ovaj važan društveni problem, a njima se nakratko pridružio i gradonačelnik Zagreba koji je podsjetio što sve grad čini u borbi protiv nasilja nad ženama. Jedini smo od 2012. godine u Hrvatskoj osiguravamo smještaj i stanove u najam za žrtve obiteljskog nasilja. Jedini u Hrvatskoj, niko se to još nije sjetio, tako će biti i u buduće. Ali nadam se da će toga biti sve manje. Činimo sve, svak na svom dijelu posla, da toga bude što manje. Zagrebačka žbica, manifestacija koja se na zagrebačkim ulicama organizira već 18 godina i ove godine održana na dan koji se u Europi obilježava kao Dan bez automobila, posvećen promicanju tolerancije i prometne kulture između svih sudionika u prometu. Žbica se tradicionalno vozila središnjim ulicama glavnog grada, koji, kako su ponosno poručili iz grada, posljednjih godina brzo napreduje u izgradnji biciklističke infrastrukture. Ja sam na ulici Zagrebačkoj stalno, a nisam uličan. Ali ja više pješke hoda nego što vozim bicikl, ali dobro je bicikl voziti. Darinka mi je prijedno 5 godina moj stari bicikl zamračila negdje i kupila mi je novi, ali sa širokim gumama. I hoće da ja potrošim 50% više energije od drugih. I sad smo se dogovorili da mi zamijeni gume i felge za iduću žbicu. Završena je sanacija trga Ane Rukavine u zagrebačkom kvartu Trnsko. Investicija je vrijedna nešto više od 2 milijuna kuna. Novouređeni trg obišao je i gradonačelnik Milan Bandić. U zagrebačkom naselju Trnsko završena je sanacija trga Ane Rukavine. Gradonačelnik Zagreba obišao je završetak radova na trgu i napomenuo kako će i buduće obnavljati trgove i ulice. Obnavljamo koliko možemo, koliko stignemo po prioritetima mjesta odbora i vijeća gradske četvrti, tako će biti i u buduće. Radovi su trajali 180 dana, a vrijedni su nešto više od 2 milijuna kuna bez PDV-a. Uređeno je 3000 kvadrata javne površine. Obnovljeno je kulir pločama, obnovljena je oborinska odvodnja, isto tako je napravljena kompletna hortikultura sa urbanom opremom, ugrađene su, kao što vidite, i klupe za sjedenje sa stolovima, isto tako su koševi za smeće. Ovaj trg vrlo je značajan za stanovnike Trnja, jer je Ana Rukavina bila stanovnica ovog kvarta. Imenovali smo ovaj trg trgom Ane Rukavine i nakon toga je i grad se priključio da ovaj trg napravimo ovako kako izgleda danas. Ovo je jedan od najstarijih novozagrebačkih trgova, u stvari prvi novozagrebački trg, i ja sam jako sretan što smo ga ovako lijepo uredili. Trg u Trnskom preimenovan je još prije 2 godine, a preimenovanje su izglasali zastupnici na sjednici Gradske skupštine. U Sisku traju 6. dan industrijske baštine. Manifestacija je to kojom se želi javnosti predstaviti iznimno povijesno i kulturno blago koje je obilježilo povijest Siska od druge polovice 19. stoljeća do današnjeg vremena. Program Dana industrijske baštine i ove godine uključuje lokalnu zajednicu kao i posjetitelje Siska kroz radionice, obilaske industrijskih pogona, izložbe i predavanja. Sve do 29. rujna kroz 6. dan industrijske baštine grada Siska, organizator manifestacije Gradski muzej Sisak s partnerima želi širu javnost upoznati među ostalim s mogućnostima kvalitetnog korištenja industrijske baštine kao razvojnog potencijala grada Siska. Ja uvijek govorim, ako industrijsku baštinu stavimo zajedno sa našom arheološkom baštinom, sa našom utvrdom Stari grad, sa centrom grada Siska, gdje su najstarije zgrade zapravo s kraja 18. stoljeća, kada još u to pribrojimo i 3 rijeke i još ako znamo da je pol parka prirode Lonjsko polje u sastavu grada Siska, onda dobivamo jedan bogati kulturno-povijesni i prirodni sklop koji itekako se može iskoristiti. A evo, kroz ove dane industrijske baštine, dakle, nastojimo afirmirati upravo bogatu industrijsku baštinu grada Siska. Dio manifestacije je izložba pod nazivom Željezara Sisak, nedovršeni gigant, posvećena 80. godišnjici Željezare, a koja donosi razvoj tvornice kroz reklamne kataloge i publikacije od 1950. do 1990. što je do danas neobrađena građa. Održana je i prezentacija zbornika radova nastalog u sklopu Međunarodnog znanstvenog skupa Spark, koji je održan 2015. u Sisku
a posvećen obnovi skulptura na otvorenom. Koji će okupiti stručnjake iz čitavog svijeta koji se bave tom problematikom, tako da oni s nama podijele svoja iskustva, a i da mi njima predstavimo probleme s kojima smo mi suočeni, pa da dobijemo neku povratnu informaciju i nekakve smjernice možda za naš daljnji rad. Povod skupu bio je projekt Umjetničke akademije iz Splita na obnovi parka skulptura nastalih u okviru kolonije likovnih umjetnika Željezare Sisak od 1971. do 1990. Knjiga donosi tekstove 14 izlaganja koji obrađuju teme vezane za očuvanje, održavanje i zaštitu skulptura na otvorenom i skulpturalnih pejzaža na primjerima iz Europe, Sjeverne Amerike i Australije. To je ta stvarno lijepa i divna stvar bila da se u Sisku povodom toga skupa okupilo preko 50 kolega, konzervatora, restauratora, povjesničara umjetnosti, stručnjaka iz područja prirodnih znanosti koji se bave zaštitom i očuvanjem kulturnih dobara. Knjigu otvara rad na temu Parka skulptura Željezare Sisak, zbirke koju čini 38 skulptura na otvorenom, a završava prikazom okruglog stola koji je u širem smislu ukazao na potrebu za kvalitetnim upravljanjem sisačkim skulpturama. Udomljavanje je fora, naziv je akcije kojem grad Zagreb u suradnji s udrugama Prijatelji životinja i Nojna Arka nastoji senzibilizirati javnost na potrebu udomljavanja napuštenih kućnih ljubimaca. Akciju je sa svojim psom Rudijem podržao i gradonačelnik Zagreba. Infocentar skloništa za nezbrinute životinje grada Zagreba Dumovec od 2017. od kada postoji mjesečno je bilježio 300 dojava građana, dok je u prvih 8 mjeseci ove godine ta brojka porasla na prosječnih 400 poziva. Svijest o napuštenim životinjama u Zagrebu očigledno raste. Često nam se događa da građani dojavljuju za ranjene životinje, napuštene životinje ili izgubljene putem Facebooka, putem mailova, a to sve nije službeni način kako najbrže pomoći životinji zapravo, i sada smo odlučili istaknuti važnost infocentra jer je to jedan jedini službeni način. Ove godine građane Zagreba očekuju i neke novine u sustavu brige prema napuštenim životinjama. Krenut će i rad redarstva za životinje, također i nova odluka sa trajnom sterilizacijom kao kontrole razmnožavanja, što je već 100 gradova donijelo, također i Zagreba to čeka, kontrola mikročipiranja. Akciju je podržao i zagrebački gradonačelnik koji je usputno podijelio i savjete kako se ispravno odnositi prema kućnim ljubimcima. Mi smo među najuspješnijim europskim metropolama kad je u pitanju senzibilnost za kućne ljubimce. Još jednom ponoviti, svi oni koji odluče imati kućnog ljubimca, neka izvažu, da li ga zaslušaju, a ne da, da kada im dosadi, izguštaju ga, da ne kažem kao još nešto, da ga onda puste na ulicu. Onda svi imamo problema. Ne moraju svi voljeti životinje i ne moraju svi voljeti kućne ljubimce. Ali oni koji odluče, onda neka to se prema tim životinjama ponašaju kao prema samo sebi. Organizatori ovogodišnje akcije naglasak su stavili na važnost infocentra skloništa za nezbrinute životinje Dumovec, neizostavne karike u sustavu brige prema napuštenim životinjama. On bi, nadaju se u Prijateljima životinja, uskoro trebao postati primjer organizirane brige i u ostalim gradovima u Hrvatskoj. Trčanjem, rolanjem, hodanjem, vožnjom bicikla te kupnjom majica s vizualom Terry Fox Rana, više od 5000 ljudi podržalo je ovu već tradicionalnu humanitarnu akciju. Na Jarunu je održano 19. izdanje utrke u čast Terryu Foxu, čiji je cilj prikupljanje sredstava za istraživanje raka u Hrvatskoj te pomoć oboljelima od te bolesti. Po 38. put u svijetu i 19. put u Hrvatskoj održana je humanitarna akcija Terry Fox Run. Više od 5000 ljudi na Jarunu podržalo je poznatu međunarodnu akciju čiji je cilj prikupiti sredstva za istraživanje raka u Hrvatskoj te pomoć oboljelima od te opake bolesti. Zaista možemo reći da je ovo najdugovječnija humanitarna akcija u Hrvatskoj i sa strane organizacije izuzetno smo ponosni da to toliko traje, da svi građani zaista ovo prepoznaju kao veliki događaj, kao događaj koji pomaže mnogim oboljelima od raka. Terry Fox Run svake se godine trči u čast mladića Terrya Foxa, koji je oboljevši od raka izgubio nogu. Kako bi sakupio novac za liječenje, 1980. godine krenuo je u trku po Kanadi, koju je nazvao Maraton Nade.
trčao je 143 dana po 42 km dnevno, no trku, nažalost, nije uspio završiti jer se bolest vratila i oduzela mu život u 22. godini. Priča je to koja je inspirirala tisuće ljudi diljem svijeta. Ne samo to što je plemeniti cilj, nego nekako mislim da u današnje vrijeme ljudima je zaista potreban poticaj i potrebni su im primjeri kao što je Terry Fox, da evo vide da je sve moguće i da svi mi nalazimo na poteškoće, ali zaista uz volju i trud stvarno čovjek može sve. Dolazimo iz Banja Luke, u stvari u posjetu sinu i unuku, ali čuli smo za Terry Fox i odmah smo stigli ovdje, kupili majice i kupili za unuka majice i trčimo za njega. Mislim da je cilj odličan, da potiče i mlade, evo, i da, kako bi rekao, i da zdravo žive. I evo, šta bolje. Ovom akcijom u posljednjih 18 godina prikupilo se više od 6,5 milijuna kuna. I taj novac je uporabljen za kupnju uređaja za rano otkrivanje zloćudnih tumora, ali na što sam posebice ponosan, u 2 godine smo skupili dostatno novca da smo dali značajnu podršku za otvaranje centra za transplantaciju koštane moždine u Klaićevoj, dakle klinici za dječje bolesti. A preostali dio novca je usmjeren institutu Ruđer Bošković. Posjetitelji su mogli kupiti majice s vizualom akcije, a sva prikupljena sredstva i ove godine idu u humanitarne svrhe. Sva sredstva koja se prikupe idu našem institutu Ruđer Bošković za rano otkrivanje raka. Kada je Terry Fox pokrenuo maraton Ade 80. godina, nije mogao ni zamisliti kako će njegova ostavština ostaviti tako dubok trag. U čas hrabrom Terryu, njegova obitelj odlučila je nastaviti tradiciju te je pokrenula akciju sakupljanja novca za borbu protiv raka. Njegovo nasljeđe živi u cijelom svijetu, čemu svjedoči činjenica da se utrka održava u više od 60 zemalja. Tekvando klub Kapelščak iz Stubičkih Toplica organizirao je 3. prijateljski tekvando turnir Stubičke Toplice. Turnir je zamišljen kao sportsko druženje mlađih dobnih skupina limača i mlađih kadeta na kojemu djeca prikupljaju potrebno iskustvo. U Stubičkim Toplicama je 3. godinu za redom tekvando klub Kapelščak organizirao prijateljski tekvando turnir za djecu. Zastupljene su najmlađe dobne skupine, znači limači i mlađi kadeti. Koncepcija turnira je da se turnir održava za djecu koje još nisu u jednom višem nivou treninga. Znači, jednostavna inicijacija u ovaj najmasovniji pojedinačni sport i olimpijski sport u Hrvatskoj. Na ovom turniru sudjelovalo je 11 klubova iz grada Zagreba te Zagrebačke, Varaždinske, Krapinsko-Zagorske županije. Negdje oko skoro 100 naših malih natjecatelja. Drago nam je što su navratili i naši prijatelji koji nam daju podršku, znači iz drugih klubova, čak i neki koji se ne natakmiču, jer su bili na jačim, većim turnirima sa starim dobrim skupinama, roditelji i prijatelji roditelja. Ovaj turnir ima posebnu vrijednost jer djeci daje jedno iskustvo koje bez turnira ne mogu steći. Ja vjerujem da će od ovih 90 sigurno njih 10 danas sutra biti vrhunski tekvondoaši. Tekvondo je sport koji je među najraširenijim u Republici Hrvatskoj, najmasovniji sport. I evo, čast nam je biti domaćin ovog susreta. Ja se zahvaljujem svima koji su danas ovdje došli, svim roditeljima, klubovima. Ovakve manifestacije pokazuju jedan nedostatak sportskih prostora u Stubičkim Toplicama koje će biti nužno sagraditi. I sam klub već funkcionira par godina praktički u hali jedne tvornice, ajmo reći, jedne firme. Želje nam je sportska dvorana, jedna manja dvoranica, budući da smo jedna od rijetkih škola koja nema dvoranu, tako da trenutno smo u fazi izrade idejnog rješenja, znači pokrenuli smo priču. Do kraja listopada bi se trebalo iskristalizirati konačno rješenje, nakon kojeg slijedi iznalaženje načina financiranja sportske dvorane koja bi trebala biti gotova kroz 3-4 godine. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima, ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.